Pozdrav. Moje ime je Tomislav Štefančić, a u ovoj video lekciji govorit ćemo i vidjeti gdje se sve i kako može primjenjivati zvuk. Ova lekcija predviđena je za učenike 8. razreda osnovne škole. Za početak ponovit ćemo malo. Kako nastaje zvuk? Kroz koja sredstva se zvuk može širiti i možemo li zvuk čuti u svemiru? Pokušajte objasniti odgovor na ovo pitanje. Svoje odgovore možete zapisati u bilježnicu. Naučili smo u prošloj video lekciji da zvuk nastaje titranjem tijela u nekom sredstvu. Također naučili smo da se zvuk rasprostire tekućinama, plinovima i čvrstim tijelima koja imaju elastična svojstva. Zvuk ne čujemo u svemiru, zrakopraznom prostoru, jer nema sredstva kojim bi se zvuk rasprostirao. Pogledajmo video snimke i pokušajmo odgovoriti na pitanje. U čemu se razlikuju zvukovi na video snimkama? Na prvoj video snimci, odnosno na video snimci označenoj slovom A, čujemo šum. On je nastao šuškanjem plastične vrećice. Zvuk na video snimci B nazivamo ton. To je zvuk proizveden električnim instrumentom, klavirom u ovom slučaju. Na temelju prethodno navedenog možemo zaključiti da ton nastaje pravilnim, a šum nepravilnim titranjem tijela u zraku. Pogledat ćemo sada video snimku u prilogu i pokušati odgovoriti na pitanja koje promjene nastaju ako se frekvencija izvora zvuka poveća i kakvi tonovi nastaju s promjenom frekvencije. Ukoliko ste pažljivo gledali i slušali prethodni video zapis, mogli ste uočiti sljedeće. Da s promjenom titranja membrane zvučnika mijenja se i frekvencija titranja čestica sredstva u kojem se zvučnik nalazi. Također, s promjenom frekvencije mijenja se ton. S promjenom frekvencije nastaju niski i visoki tonovi. Poslušajmo sada i odgovorimo, odnosno opišite ton koji čujemo na video snimci. Kako nastaju duboki tonovi? Svoje odgovore zapišite u bilježnicu.
Na prethodnoj videosnimci čuli smo zvuk dubokog tona. Duboki tonovi nastaju titranjem izvora na niskim frekvencijama. Poslušajmo sada i ponovno odgovorimo na sljedeće pitanje, odnosno opišite ton koji čujemo, odnosno čujete na videosnimci. Također zapišite kako nastaju visoki tonovi. Svoje odgovore pišete u bilježnicu. Ukoliko ste pažljivo slušali prethodnu video snimku, mogli ste čuti zvuk visokog tona. Visoki tonovi nastaju titranjem izvora na visokim frekvencijama. Poslušat ćemo sada i pogledati dvije video snimke i nakon toga odgovoriti na pitanja. Prvo pitanje je po čemu se razlikuju zvukovi? I drugo pitanje, u čemu se razlikuju duboki i visoki tonovi? Na video snimkama smo čuli zvukove tona različitih frekvencija titranja izvora zvuka. Duboki i visoki tonovi se razlikuju u frekvencijama kojima titra izvor zvuka. Istražimo sada postoje li zvukovi koje ljudsko uho ne može registrirati. Zapišite svoje pretpostavke u bilježnicu. Pogledat ćemo sada video snimku i pokušati odgovoriti na pitanja koja je najniža frekvencija zvuka koju ljudsko uho može registrirati i kako se naziva područje zvuka ispod kojeg ljudsko uho ne može registrirati zvuk. Snižavanjem frekvencije zvučnog vala, on će doseći razinu na kojoj će zvuk postati nečujan ljudima. Valovi čija je frekvencija niža od 16 Hz nazivaju se infrazvuk. Raspon čujnosti životinja razlikuje se od onoga kod ljudi. Slonovi, na primjer, mogu čuti zvukove čije su frekvencije tek nekoliko Hz. Postoji mnogo izvora infrazvuka, uključujući različite uređaje koje je stvorio čovjek i prirodne pojave, kao erupcije vulkana, oluje i potresi. Infrazvukovi mogu prouzročiti rezonanciju nekih čovjekovih unutarnjih organa, stvoriti smetnje u njihovu radu, često popraćene osjećajem mučnine. Dodatni problem nastaje zbog činjenice da se infrazvukovi, s obzirom na to da se sastoje od valova velikih valnih duljina, vrlo slabo prigušuju. Zbog toga ih mogu osjetiti ljudi koji žive blizu ceste. Prednost slaboga prigušenja infrazvukova jest u tome što se mogu prenositi na velike udaljenosti. I slonovi i kitovi koriste se tom mogućnošću. Što više, slonovi mogu međusobno komunicirati na udaljenostima od nekoliko desetaka kilometara. Dakle, najniža frekvencija zvuka koju ljudsko uho može registrirati je 16 Hz. Područje zvuka ispod kojeg ljudsko uho ne može registrirati zvuk naziva se infrazvuk.
Pogledat ćemo sada ponovno video snimku i pokušati odgovoriti na pitanja koja je najviša frekvencija zvuka koju ljudsko uho može registrirati i kako se naziva područje zvuka iznad kojeg ljudsko uho ne može registrirati zvuk. Kako se frekvencija vala povećava, u određenoj točki doseže razinu na kojoj ljudi više ne mogu čuti zvuk. Valovi frekvencija viših od 20 kHz poznati su kao ultrazvuk. Životinje i ljudi imaju različiti raspon čujnosti. Neke životinje mogu čuti ultrazvuk. Pseće uho registrira zvukove frekvencije koje su dvostruko veće od onih koje registrira ljudsko uho. A mačka može registrirati zvukove koji su 4 puta viši. Raspon čujnosti šišmiša veći od 120 kHz, dok dupini mogu čuti zvukove do 200 kHz. Jedan od izvora ultrazvuka s frekvencijama koje se kreću između 100 i 200 kHz mogu biti posebno dizajnirani mehanički uređaji, kao što su zviždaljke i sirene. Ultrazvuk još veće frekvencije može nastati titranjem kristala uzrokovanog promjenjivim magnetnim ili električnim poljima. Za razliku od infrazvuka, ultrazvučni valovi se jako guše u zraku. S druge strane, voda uzrokuje mnogo slabije gušenje, tako da se valovi lakše šire u vodi nego u zraku. Na primjer, ultrazvuk u širokom rasponu frekvencija bit će prigušen u vodi nekoliko puta manje nego zvuk frekvencije od 1 kHz. Ultrazvuk se sastoji od vrlo kratkih valova. Naprimjer, valna duljina vala, koji se širi kroz zrak frekvencijom od 34 kHz, bit će samo 1 cm. Valne duljine valova kojima komuniciraju šišmiši čak je i manja, u rasponu od nekoliko milimetara. Ono što smo mogli čuti je da je najviša frekvencija zvuka koju ljudsko uho može registrirati 16.000 Hz, a područje iznad kojeg ljudsko uho ne može registrirati zvuk naziva se ultrazvuk. U nastavku ove video lekcije istražit ćemo gdje se koristi ultrazvuk. Za početak zapišite svoje odgovore u bilježnicu na ovo pitanje. Znači, pokušajte sami odgovoriti na pitanje gdje se koristi ultrazvuk. Pogledat ćemo sada i poslušati video zapis u prilogu i pokušati odgovoriti na pitanje gdje se koristi ultrazvuk. Jedna od mnogobrojnih primjena ultrazvuka je vrlo brzo i precizno miješanje tekućina, koje se pri normalnim uvjetima ne bi miješale, na primjer voda i živa. Druga industrijska uporaba ultrazvuka je u ispitivanju materijala koji su tako debeli da se X zrake ne mogu koristiti, jer ih materijal vrlo dobro apsorbira. Međutim, pri primjeni ultrazvuka svaka promjena u unutarnjoj strukturi materijala uzrokovat će odjek, odnosno odbijanje ultrazvuka na granici između materijala. Ultrazvuk s frekvencijama između 20 i 50 kHz upotrebljava se za zavarivanje plastičnih materijala. Primjena jake ultrazvučne zrake u trajanju od samo nekoliko sekunda uzrokuje lokalizirano taljenje plastike i uzastopno povezivanje zavarenih dijelova. Ultrazvučno skeniranje, koje je danas uobičajeno, obuhvaća analizu odjeka koji se reflektira od raznih dijelova unutar tijela. Uređaj koji se koristi za takav tip skeniranja naziva se ultrazvučni skener. Upotrebljavajući posebnu sondu, ultrazvučni valovi emitirani su u organizam. Registrira se odjek koji se reflektira sa svake granice među tkivima. Poznavajući vrijeme kašnjenja, možemo izračunati dubinu
na kojoj se dogodila refleksija. U medicini, osim uobičajenog ultrazvučnog skeniranja, ultrazvuk se koristi i za čišćenje kirurških instrumenata, kao i u tretiranju bolnih zglobova, unutarnjih organa i kože. Ultrazvuk je vrlo koristan za ljude koji boluju od bubrežnih kamenaca. Veliki kamenci mogu se razbiti na komadiće uporabom ultrazvuka odgovarajuće snage. Sličan efekt može se postići kada se ultrazvučnom sondom uklanja zubni kamenac. Ultrazvuk koristimo u industriji za miješanje tekućina koje se inače ne bi mogle promiješati, to su živa i voda, u ispitivanju materijala za varivanju plastičnih materijala. Također koristimo ga u medicini, kod ultrazvučnih skenera, za pregled, za čišćenje kirurških instrumenata, tretiranje bolnih zglobova, razbijanje bubrežnih i zubnih kamenaca. Na temelju onog što smo danas čuli, odnosno naučili, zaključujemo sljedeće. Tonovi nastaju titranjem izvora stalnom frekvencijom, a šumovi titranjem izvora promjenjivom frekvencijom. Visina tona određena je frekvencijama izvora. Visoki tonovi nastaju titranjem izvora na visokim frekvencijama, a duboki tonovi nastaju titranjem izvora na niskim frekvencijama. Ljudsko uho čuje zvučne valove frekvencije od 16 Hz do 16.000 Hz. Ispitat ćemo sada svoju čujnost. Poslušajmo zvuk proizveden u generatoru frekvencije i u bilježnicu zabilježite najnižu i najvišu frekvenciju zvuka kojeg čujete. Svoje rezultate iz bilježnice upišite na sljedećoj poveznici ili pomoću QR koda koji vam je u prilogu. Rezultate koje ste zapisali, odnosno podatke koje ste zapisali, možete usporediti s rezultatima ostalih na sljedećoj poveznici ili pomoću QR koda u prilogu. Materijale za ovu video lekciju za vas su pripremili dr. Vlado Halosek i profesor Tomislav Štefančić. Do sljedeći put, lijepi pozdrav!